pozdrav ekipa, današnji vlog će biti malo drugačiji. Danas ću ja imati malo slobodne ruke, znači to nešto ću drugo raditi, radit ću na videima koji dolaze. Ali za danas smo za vas pripremili, znači, kako se izrađuju naši najpoznatiji suveniri, a to su porculanske lutke obučene u hrvatske narodne nošnje. Pa idemo! Snimili smo i taj video do kraja, sad ste vidjeli kako se znači izrađuje od početka do kraja naš suvenir. I sada znate zašto košta, zato što svaka, znači ta jedna lutka prođe kroz ruku
mali milijun puta i to dok se sve napravi. I ako se negdje zezne, mora se opet popraviti da bi to ispalo, znači savršeno. Sad vidite koliko truda uložimo u njih i čime se možemo pohvaliti, znači da su 100% hrvatski proizvod. Proizveden u Sisak dizajn, naravno. Ništa ljudi, to je to. Znači, ako vam se svidilo što ste vidjeli, ne zaboravite like, subscribe i shareajte ako mislite da bi nekom to moglo biti zanimljivo. Ok, ajde, čao.